Meni je posebno drago što smo poslali jednu finu poruku društvenoj sredini u kojoj funkcionira i radi naš fakultet prirodoslovne i matematičke znanosti učilišta u Mostaru, da smo napravili suradnju sa privlačkim klubom Orka, da smo omogućili treniranje i rad na našem bazenu. To je pravi primjer kako i na koji način fakultet i svi službeni činioci i društva u kojem mi funkcioniramo i radimo trebali raditi i surađivati. Prihvaćanje drugih i drugačijih, prihvaćanje mogućnosti suradnje, to je nešto najljepše što se može nama dogoditi, pogotovo što je i od naših profesora, djeca tu koja plivaju, a gospodin Đedović i ekipa konkretno iz Orke je pokazala kako i na koji način s njihove strane je odgovorno i pravo ponašanje spram fakulteta i spram financijski i svaki drugi stvari koje mi imamo kao fakultet u održavanju tog sportskog centra. Hvala.